Esselamu alaikum, dragi moji. Danas je 20. dan mjeseca Ramazana i mogu reći da sam ga s radošću provela u ibadetu i smiraju. Vrijeme leti, ali svaki dan Ramazana nosi posebnu radost i ljepotu u srcu. Večeras sam odlučila da pravim špinat u mlijeku i faširane šnicle. To je jednostavno, ukusno i lijepo jelo koje u meni budi sjećanje i uspomene. Špinat je jedno od onih jela koji su nas u djetinjstvu učili da ih zavolimo. Neki ga ni dan danas nisu zavoljeli, a ja ga baš volim. Kao što vidite, prvo sam uzela da ga lijepo očistim i operem. Sad dok ja sve to radim u svojoj kući, sjetim se dok sam često iftare dočekivala sa svojom mamom. Ona bi svako jelo pravila s ljubavlju, a mi bismo s nestrpljenjem čekali ezan, a potom uživajući u svakom zalogaju. Prvo sam špinat 2-3 minute stavila da provri, kako mi kažemo, obarila. Ne volim da se puno kuha jer on gubi svoja svojstva i očistila sam jednu čenu bijelog luka. A potom sam ga isjekla kao što vidite i sada dodajem ulje da se zagrije. Poslije toga dodajem kašiku brašna i jednu čenu bijelog luka, kao što sam i rekla. Potom dodajemo špinat i sipamo mlijekom. A nakon toga dodajemo začine po želji. Ja sam dodala samo so i biber.
I evo dok se špinat polako krčka sa mlijekom, miris me odmah vrati u prošlost. Sjećam se kako bi se kuća ispunila predivnim mirisima Ramazana. Sve je tada imalo posebnu draž jer smo svi bili skupa i na okupu. Uz špinat večeras spremam i faširane šnicle i one su uvijek odličan izbor, jer su sočne i veoma lako se prave. Malo mesa začini, oblikujemo, pržimo i imamo savršen dodatak uz prilog. Nadam se da će vam se svidjeti i da ćete ga probati. Ovdje sam dodala meso, ulje, začine po želji, ja sam dodala so, papriku, biber, vegetu, 2 jaja, prezlu, hljeb stari i dobro smjesu sjedinila. Evo ovdje se pravi i limunada. I da ne zaboravimo, šnicle nisu šnicle ako se ne dodaje malo bijelog luka i malo crvenog luka. Naravno sve sitno isjeckate i dodate u smjesu. Zagrijemo ulje i naravno oblikujemo šnicle po želji i pržimo. I eto, jelo je spremno, mirisno, ukusno i baš kako treba da bude lagano za iftar. Hvala vam što ste pratili ovaj video, što ste uz mene, dok dijelim sa vama ove ramazanske trenutke. Ako vam se svidio video, zapratite me i nastavite me pratiti za još puno ukusnih jela i priča iz srca. Kao što vidite, pripremila sam i salatu sa kupusom i paradajzom. I eto, to bi bilo to. Puno pozdrava za vas, pa se vidimo.